na curenje vodika, dakle ako vodik curi, sustav ne radi, to nije dobro, dakle to ne smije raditi, tako da se ne morate bojati eksplozije, dakle budite sigurni kad sustav proradi da tu nema curenja, da su to sigurnosne mjere, tako da nema nikakve opasnosti. Ok, evo kao što ste čuli, ja sam izvanredna profesorica na Fakultetu strojarstva i brodogradnje, voditeljica sam laboratorija za energetska postrojenja gdje vodim i grupu za vodik koja je mala ali snažna grupa i radimo zapravo velike stvari. Za početak ja bih predstavila terminologiju, dakle s uvođenjem novih tehnologija izuzetno je važno i uvoditi terminologiju u hrvatski jezik. Dakle, prijevod fuel cell u duhu hrvatskog jezika prevodi se kao gorivni članak. Dakle, nije gorivi jer ne gori, nego je gorivni jer nosi gorivo, a članak po uzoru na druge elektrokemijske uređaje, dakle galvanski članci i drugi elektrokemijski uređaj, mi u duhu hrvatskog jezika prevodimo kao članak. Ćelija nije fizikalno netočan termin, ali u duhu hrvatskog jezika mi ga prevodimo kao članak. Isto tako je stek, dakle stek je relativno novi termin opet u Hrvatskoj, dakle njega prevodimo kao svežanj. Pronaći ćete u medijima ili u nekim govorima baterija gorivnih članaka, sklop gorivnih članaka, dakle, ali riječ koju mi koristimo u Hrvatskoj je svežanj. Isto tako elektrolizator, elektrolizer prevodimo kao elektrolizator i tako dalje i tako dalje. Ok, dakle već davno postojala je vizija zapravo da će vodik jedanput biti gorivo budućnosti, odnosno voda, da će biti ugljen budućnosti. Dakle, ovakvu viziju i ovakvu ideju sanja Jules Verne koji je točno opisao proces u svojoj knjizi Tajanstveni obor. I mi zapravo danas živimo njegov san. Vidite koliko je važno zapravo imati viziju, nekada se ta vizija ostvari dok ste tu, nekada nakon puno godina, ali evo koliko je zapravo budućnost predvidiva. Mi se danas nalazimo u energetskoj revoluciji, dakle kroz nekoliko desetljeća imali smo različite nosioce energetske revolucije i u ovom desetljeću, dakle od 2020. do 2030. nositelj energetske revolucije je vodik. Vodik kao energent, vodik kao gorivo. Dakle, i vodik je jedno od rješenja koje će nam pomoći u postizanju globalne klimatske neutralnosti i dakle, koja nam zapravo pomaže u energetskoj krizi. Vidimo koliko je zapravo bila strašna ta energetska kriza, ali jedna dobra stvar koju trebamo i koju smo izvukli, nadam se, iz te energetske krize je važnost energetske neovisnosti. Dakle, mi trebamo raditi na energetskoj neovisnosti, povećanju kapaciteta obnovljivih izvora energije, raditi na pohrani energije, kratkoročnoj, dugoročnoj, sezonskoj, kako se ta energetska kriza nikada više ne bi ponovila. I upravo je vodik jedno od rješenja. Dakle, vodik nije jedino rješenje, vodik je jedno od rješenja koje će zajedno u partnerstvu s drugim tehnologijama zapravo pomoći kao ostvarenju ovih ciljeva. Čuli smo danas o bojama, različitim bojama vodika, dakle ovdje su 4 osnovne boje vodika, s tim, dakle naravno zeleni vodik, potpuno bez emisija CO2, plavi, sivi, tirkizni je još u istraživanju, dakle, a plavi vodik zapravo ne postoji. Mi svi u analizama radimo kao sivi vodik, plavi vodik, ali plavi vodik zapravo ne postoji, to je čisti greenwashing, dakle, jer proces kao dobivanja plavog vodika je uz hvatanje i pohranu emisija CO2. Mi danas nemamo komercijalne sustave za hvatanje i pohranu emisija CO2, dakle to je priča, nekada u budućnosti, dalekoj budućnosti, mi ćemo onda to pohraniti i hvatati i pohraniti taj CO2. Tako da u analizama radimo koliki je postotak plavoga vodika, ali zapravo plavi vodik je čisti sivi vodik. Dakle, to ne postoji. Vodik kao energent, kao nosilac energije, dakle ima uporište u svim važnim europskim i svjetskim strateškim dokumentima, dakle imamo europsku strategiju za vodik, potom Hydrogen is fit for 55 pa do ovoga zadnjega Repower EU. Dakle, i u svakoj od ovih direktiva, regulativa mi imamo vodik. Dakle, vodik u ovoj energetskoj tranziciji neće svugdje biti zastupljen u ogromnim količinama. Dakle, negdje će biti manje, negdje će biti više, ali bit će tu. Dakle, i sada više nije pitanje
je li vodik taj koji će nam sudjelovati u toj energetskoj tranziciji, nego je pitanje u kojoj mjeri i koliko i u kojim sektorima. Dakle, postoje detaljne ekonomske analize koje nam onda govore gdje i kako primjenjivati vodik. Vodik je moja strast, dakle to mi nije posao, to je moja strast, ali treba biti realan i reći da vodik nije jedino rješenje, već ide u partnerstvu s drugim tehnologijama.